Ok, evo jedno jako interesantno pitanje koje mi često dođe u inboxa. To je da li je potrebno znati crtati kako biste se bavili grafičkim dizajnom? Šta vi mislite o tome? ekipa moje ime Dario, vi gledate još jedan video o vizualnom i grafičkom dizajnu. Tačnije u ovom videu probat ću vam dati odgovor na pitanje da li je potrebno znati crtati kako biste se bavili grafičkim dizajnom, odnosno kako biste uopšte krenuli u tu priču grafičkog dizajna. Ja bih vam mogao odgovoriti vrlo jednostavno, da ili ne. Međutim, odgovor na ovo pitanje nije tako jednostavan da ga odgovorim samo na da ili ne. Ajmo prvenstveno da vidimo šta je to u stvari crtanje, šta mi podrazumijevamo pod crtanjem. Ok, ajmo krenuti redom. Svi ste, prepostavljam, evo znam da sam ja i vi neki možda i trenutno u osnovnim školama pa čak i u srednjim imate predmet koji se naziva likovna kultura i umjetnost. Na tom predmetu najčešće u teoriji učili ste kako primjenjivati različite tehnike kako biste neku realnu sliku, odnosno nešto što vidite ili nešto iz mašte, prebacili na papir, koristeći se olovkom, grafitom, ugljenom, temperama, vodinim bojama, akvarelom i tako dalje. Međutim, da li ovdje nešto primjećujete? Učili smo kako koristiti tehnike, dakle različite tehnike, odnosno različite uh, medije, ajmo reći tako, dakle olovke, tempere, četkice, boje, odnosno papir, kanvase, odnosno platno, kako bi napravili neku sliku. Međutim, ono što nismo učili, odnosno ono što je jako teško učiti i nekog naučiti, jeste kako crtati. A šta bi onda u suštini bilo crtanje? Pa crtanje bi u suštini bilo uh, način ili mogućnost pre slike onakva kakva jeste bilo kojom tehnikom na papir ili na platno. Ok, i sad kad znamo da je to ok, nešto to mi crtamo, mi u suštini nešto prenosimo iz realnosti na papir, to crtanje možemo podijeliti na neka dva vida crtanja. S jedne strane imamo ono neko fino, umjetničko crtanje, pod kojim vjerojatno vi mnogi razmišljate o tom crtanju kao tako, ok, crtanje portreta, crtanje grafnom olovkom nekih pejzaža, um, crtanje stripova ilustriranje i tako dalje. Dakle, to je neko fino umjetničko crtanje. S druge strane, imamo crtanje kao grubo skiciranje, odnosno crtanje koje se može posmatrati kao planiranje, skiciranje ili vizualizacija neke grafike, odnosno nekih elemenata. Dakle, imamo sad crtanje na dvije strane. Jedno je crtanje u kontekstu umjetnosti, jedno je crtanje u kontekstu samo vizualizacije onoga što treba se uraditi. E sad, kad imamo te dvije strane, ja mogu da kažem da ovo fino crtanje, odnosno ove ilustracije, sve to nisu potrebne za grafički dizajn, osim ako se nećete baviti ilustracijama, u sklopu grafičkog dizajna ili ako se nećete baviti kreiranjem karaktera, environmenta za igrice, 2D, 3D itd. i tako dalje, tad već treba da znate mnogo više o crtanju. Međutim, ako ćete se baviti samo grafičkim dizajnom u kontekstu grafičkog dizajna, grubo skiciranje, odnosno ovo što sam već navio kao neko grubo crtanje, to je to skiciranje, ta vizualizacija, po meni je potrebna za svakog grafičkog dizajnera. Jer vi kao grafički dizajneri trebate da imate mogućnost, odnosno vještinu, da se vizualno izrazite prvenstveno na papiru. Ali zašto na papiru? Sad ću vam to vrlo jednostavno reći. Gledajte, vi kad radite na papiru, kad skicirate na papiru, bilo šta da treba da radite, evo, krenimo, možemo reći da je to logotip, možemo to reći da je to neka web stranca, može biti samo jednostavno neki layout nekog flyera. Vi u tom momentu se izolujete od svih ostalih stvari. Vi skicirate na papiru, to je gruba skica. Dok radite sa tim linijama, vi radite jednostavno olovkom i papirom. Vaš mozak, oči i ruke radi u sinergiji, tako da jako brzo razmišljate o svim nekim dodatnim fazama tu tog crtanja. Dakle, možete isti iscrtati jednu skicu, ne pređivati je jako brzo i dok crtate, povlačite linije, vidite razne elemente i razne fore koje izlaze iz jedne skice. Pogotovo ako se bavite UI UX dizajnom, te treba da nacrtate mnogo nekih skica jako brzo da vidite šta funkcioniše, odnosno šta ne funkcioniše jako brzo i to ide na papiru pravo efikasno. Međutim, ako to radite na računaru, mjesto na papiru, u nekom softveru, vi ste okruženi sa jako puno alata monitor, ne znate koji alat da koristite, da li ćete koristiti pen tool, da li ćete koristiti uh, chatkicu, odnosno da li ćete koristiti tablet za crtanje, miš, za, dakle da ćete koristiti tekst, onda ćete koristiti sve druge elemente, ali nećete se fokusirati na samu skicu. Ali ako ste gledali moja ranija videa, vidjeli ste da ja u biti potenciram papir. Ja to najčešće radim ovako jednom bloku, dakle blok sa papirima i Olovkama, neobičnim drvenim olovkama. Dakle, vi možete koristiti bilo koji papir, jer trenutno, papir je najjednostavniji, odnosno najjeftiniji mediji koji možete pronaći. Dok ne posjećamo svu šumu. Ako posjećemo svu šumu onda ćemo naći nešto drugo, ali evo, papir je trenutno najjeftiniji. Crtajte, odnosno skicirajte običnom olovkom. Zašto? Zato što je obična olovka najjednostavnija za brisanje ako već radite sa hemijskom olovkom. Osim toga što himska olovka, odnosno ta neka tehnička te ime, imaju svoje nedostatke prilikom crtanja, pogotovo himska olovka sa onom uh, kuglicom, može vam pokvariti ruku, odnosno po to što crtate, dakle radite običnom olovkom. Nakon što ste iscrtali neke skice, onda koristite recimo rapidografi ili tanke markere kako bi iscrtali sad neke vanjske, odnosno bitne linije koje ćete kasnije prebaciti u računar. Dodatno, ova vam vještina crtanja na papiru, odnosno skiciranja, može doprinijeti vašem razvoju, odnosno vašem dizajnu. Zašto to kažem? Pa vidite jednu stvar, vi skicirati na papiru možete u bilo koje doba na bilo kojem mjestu, na primjer dok se odmarate u skafu ili dok se odmarate čak i u parku, dok se vozite autobusom do škole ili fakulteta, dakle vi na papiru možete skicirati konstantno. Druga stvar je da možete skicirati dok razgovarate s klijentom. Još ako razgovarate jedan na jedan, odnosno ako se nađete negdje i razgovarate o to nekom projektu, vi na licu mjesta možete praviti neke grube skice koje će on vidjeti u tom momentu, valorizovati, jer će vidjeti da vi znate raditi, odnosno znate o čemu pričate, a onda može dati feedback na to što radite u tom momentu. Ne morate čekati da dođete kući da napravite skice, da to se pošaljete, pa da čekate odgovor na sve to. Također, ako ste vi glavni, odnosno lead dizajner u svom nekom timu, ako imate potrebu angažovati dodatne dizajnere, recimo 3D modelere, renderere, trebate angažovati animatore, kako ćete lakše im pokazati šta želite da se napravi, odnosno kako ćete im objasniti taj cijeli storyboard što treba da se uradi, sve što želite da se uradi vezano za taj dizajn, nego ako to skicirate na papiru. Dakle, da zaključujem, po meni svaki dizajner bi trebao da zna makar malo grubo skicirati. To skiciranje ne mora biti savršeno, dakle linije ne moraju biti savršene, boje na tom papiru ne moraju biti savršene jer to je samo gruba skica koja vas vodi dalje u proces dizajna. Fino crtanje je samo neki plus u cijelom ovom dizajnerskom svijetu, dakle da imate mogućnost ilustrovati na jedan od načina, međutim različitih je vrsta ilustracija, dakle imamo 2D ilustracije, imamo ilustracije koje izgledaju kao da su rađene akvarelom ili vodenim bojama ili čak imate 3D ilustracije. Dakle, vama bi super bilo da znate malo skicirati, odnosno da znate svoje ideje predočiti na papir i tu ćete jako brzo ih razviti i doći do nekih drugih ideja. Međutim, ukoliko ipak, što što mi neki kažu, ali ja nemam ruku, ja sam totalno operisan od toga. Ako vi možete svoje ideje, odnosno sve to što razmišljate i zamišljate, tako brzo prenositi na računar koristeći se recimo tabletom ili koristeći se bilo kojim drugim alatom, dakle da odmah digitalizirate sve te skice i to je u redu. To je više nego u redu, dakle nemojte se siliti da crtate na papiru ako to vam ne ide od ruke. Međutim, nemojte se predavati tako što uradite prvu skicu i kažete ovo mene ne ide. Proba vježbajte jer je tu ipak vještina koja se stiče vremeno. Međutim, ono što sam siguran da svakom dizajneru treba jeste da poznaje i, i, i razumije rad grafičkog dizajna, odnosno da razumije grafički dizajn do kraja da znaš šta su osnovni oblici, koji su osnovni elementi grafičkog dizajna, da razumije boju, da razumije teoriju boje i zašto neke boje koristi ili zašto neke boje ne koristi u svom dizajnu. Ako te zanimaju ove teme i želiš učiti više o grafičkom dizajnu, dole u opisu ovog videa imaš jedan link koji će ti dati više informacija o svemu ovome. U svakom slučaju, ako se ne slažeš sa mnom u ovoj temi, ako imaš neku drugu ideju vezano za ovo da li je potrebno, znati crtati, ako želiš biti grafički dizajner, ostavi dole u komentaru svakom slučaju spucaj like ako se sviđa ovaj video, u rad, subscribe, da vidiš i ostala videa, zvonite da te napomene kad uploadam nešto novo i vidimo se za koji dan.